Ova konferencija održava se u vrijeme kad se europska politika ne može, kako što bi naš premijer znao reći, smatrati kao da je sve normalno. Dakle, nije business as usual. Zato moramo razmisliti o izazovima s kojima smo suočeni i o budućnosti koju želimo zajedno graditi. Krizna vremena nam dopuštaju da razradimo nove zajedničke narative i nove aktivnosti. Kroz ovaj jedinstveni demokratski proces građani se zatražuju suverenu, snažniju i hrabriju Europu. Građani žele Europu koja će braniti model zasnovan na demokraciji, liberalizmu, solidarnosti, ali i ekologiji. 49. Svaki od njih rezultat je iscrpnih rasprava. Odcrpljeni su preko 300 preciznih mjera koje su građani sami ocrtali kako bi nas jasno usmjerili u izgradnji Europe. Ono što mi je posebno drago je da ćemo danas na sjednici vlade na prijedlog ministra vanjskih i europskih poslova usvojiti jedan dokument, dakle cjelovitu informaciju o svemu onome što se u Hrvatskoj zbivalo kada je riječ o doprinosu naših građana, različitih institucija, političara, stručnjaka, akademske zajednice i medija o ovom važnom procesu približavanja Europe građanima i nastojanja da se nekad, nažalost, apstraktne europske institucije približe na vrlo konkretan način. Također, ovo je i prigoda da obilježimo Dan Europe, koji dan ranije, ali smatrali smo da je dobro da ga vežemo za današnju konferenciju i za današnju sjednicu vlade, naravno, prisjećajući se Šumanove deklaracije koja je utrla put osnivanju Europske zajednice za ugljen i čelik, a evo već više od 70 godina, gledamo koliko je međusobno povezana Europa i koliko su države Europe povezane nakon strahota Drugoga svjetskog rata. I mi smo kao solidarna zemlja i prijatelj Ukrajine dali potporu u prihvatu